kakvih informacija, što se od njega može očekivati. Vjerujete da će to zaista biti iskorak u uređivanju sustava plaća u javnom sektoru? Dakle, mi imamo situaciju da ljudi za isti posao u javnoj službi nisu isto plaćeni. To žurno treba urediti. Sustav bi trebao biti tako uređen da oni koji rade više, koji rade bolje, da su i bolje plaćeni za svoj posao. Oni koji posao ne rade, da zato budu kažnjeni. Kada to budemo imali, imat ćemo i efikasnu javnu upravu. Ja nisam siguran da će se to dogoditi s ovim prijedlogom, ali to je smjer definitivno u kojem treba ići. Ali što mi imamo? Mi sada imamo generalno premale plaće, imamo nedostatak ljudi. Mi vidimo situaciju da se raspisuju natječaji, na primjer, u državnom odvjetništvu. Imamo situaciju da se raspisuju natječaji ovdje u Hrvatskom saboru za mjesto kuhara i konobara, nitko se ne javi. Dakle, to su problemi s kojima se mi susrećemo, a to je sve rezultat politika ove vlade koje su otjerale ljude iz Hrvatske. I što imamo sada? Imamo nekontrolirani uvoz radne snage, to ciljano ruši dodatno cijenu rada, tjera ljude iz Hrvatske. Kada MOST preuzme odgovornost za Hrvatsku, mi ćemo se orijentirati prema hrvatskom iseljeništvu i prema ljudima koji će se lakše integrirati u hrvatsko društvo, jer želimo očuvati i našu kulturu i naš identitet, dakle Hrvatske kao većinske države hrvatskog naroda. Naravno i svih nacionalnih manjina i svih koji